Nakon jednu dana pauze ponovno je na red došao Dubrovnik Electronic Festival, Duel Fest, koji ove godine nudi 5 dana izvrsne zabave u Revelinu. Tako prvog dana nas očekuje Mahmut Orhan, već drugog dana tu je Ferek Down, dolaze tu i Pete Tong, Idris Elba, Dorli, znači velika svjetska imena DJ scene. Naravno, dobra zabava, odličan provod i naravno to nije sve, Revelin nastavlja i nakon Duel Festivala dobre koncerte, ali o tome ću vam pričati i sljedeći tjedan. Ove godine iznimno je velika posjećenost u Revelinu, tako da smo jako zadovoljni sa prvim gostima koji pristižu. Očekujemo da će ovaj festival posjetiti više od 10.000 ljudi iz svih krajeva svijeta i nadamo se da će to biti tek početak jednog velikog festivala kojeg Dubrovnik zaslužuje.